U radosne vijesti pogledajte. Dodjela počasnog doktorata doktorici Ester Gitman. Završila 9. sezona Hrvatskog nadzemlja. Hvala Isuse Marija, poštovani gledatelji, gledate radosnu vijest. Na prijedlog Katoličkog bogoslovnog fakulteta Splitsko sveučilište dodijelilo je počasni doktorat doktorici Ester Gitman zbog iznimnih zasluga za doprinos u znanstvenom proučavanju hrvatske povijesti te za promicanje istine o ulozi blaženog kardinala Alojzija Stepinca u spašavanju Židova i pripadnika drugih naroda koju je uzdigla na svjetsku razinu. Doktorica Ester Gitman, Židovka rođena u Sarajevu, široj javnosti je poznata po istraživanju hrvatsko-židovske povijesti, o čemu je 1999. godine objavila disertaciju Spašavanje Židova u nezavisnoj državi Hrvatskoj, skrenuvši svjetsku pozornost na tako važnu temu. Poseban predmet njezina istraživanja je istina o radu blaženog kardinala Alojzija Stepinca i njegovoj pomoći Židovima tijekom Drugog svjetskog rata. Zbog tog doprinosa našoj nacionalnoj, ali i crkvenoj povijesti, Sveučilište u Splitu joj je 14. lipnja dodijelilo počasni doktorat, a tiskovna konferencija tim povodom upriličena je u nadbiskupskom ordinarijatu u Splitu. Na konferenciji su sudjelovali doktorica Ester Gitman, rektor Sveučilišta u Splitu profesor dr. Dragan Ljutić, profesor dr. Josip Dukić u ime Katoličkog bogoslovnog fakulteta u Splitu te splitsko-makarski nadbiskup i metropolit monsignor Marin Barišić. Prijedlog Sveučilišta u Splitu podnijeli su Katolički bogoslovni fakultet kao nositelj zahtjeva, Filozofski fakultet i Sveučilišni odjel zdravstvenih studija. Profesor s Katoličkog bogoslovnog fakulteta, don Josip Dukić, obrazložio je zašto je rad doktorice Gitman predložen za počasni doktorat, te istaknuo kako je započeti doktorat u 60. godini, kada je odlučila dobro proučiti dio svog života i ustvrditi spoznaju da postoje i drugi ljudi koji su spašeni poput nje, hrabar čin. Vi ste zapravo pokazali da u Hrvatskoj trebaju nam odvažni ljudi, da na razini institucija teško se možemo i teško se organiziramo i da je to zapravo, ako mogu reći, jedna kritika svim institucijama koje očito zbog raznih razloga ne žele na sustavan način otvoriti arhive i govoriti o prošlosti onakva kakva je ona bila. Stoga taj vaš čin, vaše istraživanje, vaša promjena stila života je nama u Hrvatskoj zaista puno pomogla. Svjesni da ste vi najbolji svjedok vremena u kojem ste živjeli, da ste vi na vlastitoj koži osjetili to, da ste također svjesni da ono što ste našli u dokumentima ne nalazite u historiografiji, nego imate izokrenute činjenice i da ste upravo na taj način pokazali kojim putem treba ići. Vi ste zaista izorali jednu prvu veliku brazdu u međunarodnim odnosima. Dakle, govorimo o predstavljanju Hrvatske u svijetu. Jedna je činjenica što mi napišemo na hrvatskom jeziku i ono što ostavimo na ovim prostorima, a drugo je ono što moramo napraviti prema svijetu, jer zaista 50 godina sustavnih izvrtanja činjenica o hrvatskom narodu i poistovjećivanja hrvatskog naroda sa jednim režimom je jedan veliki zločin. Dakle, Hrvatska nije NDH, Hrvatska nije komunistička partija, Hrvatska nije ni današnje partije. Hrvatska je zemlja koja ima i ljude koji toleriraju različitosti. Hrvatska je zemlja koja je otvorena različitostima. Rektor Sveučilišta u Splitu, profesor dr. Dragan Ljutić, zahvalio je doktorici Gitman što je prešla toliki put zbog ove dodjele, te što je čovjek istine. Kad se neko prepusti i proživi i utroši svoje veliko vrijeme za doći do istine, ne možete biti nego ganuti. Postoje podaci. Podaci u koje je gospođa Gitman itekako zaronila u svoje vrijeme i prezentirala na pravi način, na način koji može biti dostupan svima. A to je ono što se na neki način ja i profesor Tanjić, rektor Katoličkog sveučilišta, jednog propulzivnog, mladog, ali vrlo propulzivnog sveučilišta borimo, a to je trebamo doznati istinu. Trebamo skinuti stigmu genocidnosti. Jer genocidnosti u našem narodu, što je najbolje kazao i profesor Dukić,
Nema, nikad nije ni bilo. Hvala vam najljepša. Vi ste na znanstveni način prezentirali pravu istinu. Istinu koja mora doći do svih nas, do svakog našeg čovjeka, do svih nas koji živimo u Hrvatskoj. Splitsko-makarski nadbiskup Marin Barišić naglasio je kako smo svi ponosni na znanstveni rad doktorice Gitman koji nas je otvorio svijet. Svi radovi Hrvata su zatvoreni unutar nas i na našem jeziku i svatko misli tako oni trebaju misliti, ali u svojim, ne znam ja, nekim koordinatama nemaju širinu. Ali kad jedan znanstvenik, kako poput vas, pristupi ovom našem važnom događaju povijesti, ali slučaju Alojzija Stepinca, znanstveno, bez predrasuda, istino ljubivo, e onda to ima težinu. To ima težinu. Sva istraživanja naša na jednu stranu, a ovo vaše istraživanje jest stvarno vrijedno pažnje, jer izlazi iz okvira i jezika, evo i naše granice. Ja sam uvjeren, a vjerujem, evo svi mi koji donekle iznutra živimo i poznamo, da je naš kardinal stvarno čovjek koji zavrjeđuje titulu čovjeka pravednika i zavrjeđuje ovu drugu vjersku razinu, kategoriju sveca. Dobro, tu treba puno još posla. Ali vjerujte mi, providnost ipak piše svojim nekim crtama, treba sada i to dešifrirati. Da je sve išlo glatko, Stepinac bi ostao zatvoren unutar naših koordinata, nacionalni, državni, drugi ga ne bi poznavali, ništa im ne bi govorio i značio, ali ovako, evo, i mi sami domaći smo sada u ovom jednom vremenu da pokušamo vidjeti tko je on zapravo bio i njegovu veličinu otkriti, njegovu ljudskost i njegovu duhovnost. A vjerujem da to onda pomaže i drugima preko ovog slučaja, evo, medijski se postavlja pitanje, ma ko je taj, gdje je taj, što je radio, zašto da, zašto ne. Evo, to ja mislim providosno da ga učini svetim Antom, evo, na svoj način, svecem ne samo hrvatskog naroda, ove naše domovinske crkve, nego svecem širi koordinata i horizonata i kontinenta i ove naše kugle zemaljske. Jer, vi to bolje znate, nema puno ljudi u onom vremenu koji su se ovako izložili, koji su imali načela dostojanstva osobe, obrane čovjeka. Evo, mi smo ponosni da je on unutar tih ideologija u vrtlogu sačuvao obraz čovjeka. Doktorica Gitman je pojasnila da ne bi htjela da mi zapamtimo Stepinca kao osobu u nekom balonu, već da si osvijestimo da je on sve činio za vrijeme rata kada je dio njegovog naroda uzeo teoriju i filozofiju Hitlera koji je govorio da se židovski narod mora izbrisati s cijelog svijeta. Prvo je bio jako vesel. Njegov narod je bio, imao svoju zemlju. Ali iza mjesec dana, samo mjesec dana, on je vidio da Pavelić je dio filozofije koja nije dobra za hrvatski narod. Hrvatski narod se borio godinama da bude slobodan. I kad su nacisti došli, oni su tu slobodu izrušili. I zato se on borio. Njegova ljubav prema hrvatskim narodom nije imala, kako se kaže, borders, nije imala granice. I u tom kontekstu mi moramo misliti o Stepincu. On je rekao, nema taka stvar kao rasa. Ima samo jedna rasa i to je Božja rasa. On nije vidio da hrvatski narod adoptira ovu filozofiju of rase. I moram reći, i nikad ne zaboraviti, da je to bio jako teški
eksperiment za njega, da vidi njegov narod da se bori na stranu nepravila, neistine. I ovaj narod koji je on toliko volio, i on ga voli još cijelo vrijeme, i zato je on izašao sa snagom da promijeni ideologiju koja nije bila humanitarija. Ja, on je htio da njegov narod vidi kako je to greška biti na stranu nacista, i mi ćemo reći da period of Ustaša, i on je rekao, zato što su se Ustaše ponašale tako loše prema ljudima, hrvatski narod će nažalost patiti za mnogo godina, i to je istina, da ima stigma, i tu stigmu se mora okreniti. Doktorica Gitman primila je počasni doktorat zbog iznimnih zasluga za doprinos u znanstvenom proučavanju hrvatske povijesti, te za promicanje istine o ulozi blaženog Alojzija Stepinca u spašavanju Židova i pripadnika drugih naroda koju je uzdigla na svjetsku razinu. Završena je 9. sezona mjesečnih susreta za mlade hrvatskog nazemlja. Koje su se teme odradile ove sezone, tko su bili predavači i koje su glavne poruke, pogledajte u prilogu. Dobrodošli na prvi ovo sezonski susret s hrvatskim nadzemljem. U srijedu 19. lipnja u nadbiskupskom sjemeništu u Splitu završena je 9. sezona hrvatskog nadzemlja, projekta Ureda za pastoral mlade iz Splitsko-makarske nadbiskupije, koji su osmislili i pokrenuli sami mladi u ožujku 2010. godine, želeći upotrijebiti sve svoje talente da bi na kreativan način širili radosnu vijest. Večeras sam razmišljao o ovih 9 godina koje su iza nas, jeli, sjetio sam se Marina Periša i Donjenka koji su započeli to prije 9 godina, i uistinu moram reći da u gradu Splitu ovaj projekt hrvatskog nadzemlja je nešto jako lijepo za sve srednjoškolce i studente, pa i rekao bih i mnoge druge ljude iz grada koji dolaze redovito na naše susrete. U ovih 9 godina uistinu je bilo mnogo lijepih tema, zanimljivih upravo za tu mladu generaciju koja na svoj način pokušava živjeti što je moguće bolje svoj kršćanski život u suvremenom svijetu, a on je sigurno pun nekih traženja i poteškoća, ali evo, teme koje obrađuje hrvatsko nadzemlje, nadam se da mogu pomoći upravo mladima da iziđu iz svojih kriza i da eventualno možda i s tim predavačima dalje nastave nekakvu suradnju ili nekakve druge razgovore. I uistinu moram priznati da mogu vidjeti dvostruki učinak rada. Jedan je upravo taj koji nadzemlje radi sa mladima, a s druge strane, uistinu u nadzemlju 30 mladi koji također rastu u svojoj vjeri. Ovih 9 godina je tu prošlo, rekao bih, na stotine mladih, jer svake godine je tu neki 30 do 40 mladi koji prate tu akademsku godinu. Ove godine bi rekao da su skroz novi ili je vrlo malo ostalo od onih koji su počeli prije 9 godina. Možemo i na prste na broj koji su zapravo svi 9 godina, svi 9 generacija. O svim ovogodišnjim temama porazgovarali smo s voditeljicom nadzemlja Danijelom Jurčević. Pa evo, ove godine smo, kao i svake godine do sada, imali 9 susreta. Počeli smo u 10. mjeseca, završili u 6. kao i akademska godina. Prošli smo razne teme. Prva tema je bila autentičnost, kada je predavač bio Marin Miletić, vjeroučitelj iz Rijeke. Nakon toga govorili smo o medijima i na jedan dobar način ponudili mi sami medijsku patku, kada smo izmislili polovičan naslov da je zapravo u 11. mjesecu zadnji susret hrvatskog nadzemlja. Zapravo nije bio zadnji susret hrvatskog nadzemlja uopće, nego samo zadnji susret u liturgijskoj godini. Nakon toga smo imali temu Dića ti duša, eskatološka tema vezana uz Božić, kao praćenje došašća. Nakon toga imali smo temu o glazbi u prvom mjesecu, u drugom mjesecu standardni opušteni susret.
onda je išla higijena srca sa Framarinom Karačićem kao uvod u samu korizmu, nakon toga u velikom tjednu jakom, najjačem liturgijskom vremenu općenito, vremenu kad razmišljamo o Kristovoj muci i tako, imali smo susret o nasilju. Nakon toga je išao peti mjesec i humor, gdje smo malo razbili taj jedan kontinuitet zapravo ozbiljnih tema, i evo zadnja tema, zapravo prva koju smo ponovili od kad Nadzemlje djeluje, već evo devetu godinu punu, Lito odmor od Boga. Nadzemljaši se sastaju jednom tjednom kako bi svake treće srijede u mjesecu svojim mladim sugrađanima pokušali na zanimljiv i suvremen način približiti Isusa Krista. Pa smatram da je, možda će malo zvučati neskromno, smatram da je Hrvatsko Nadzemlje zapravo jedan od najboljih projekata za donošenje Isusa Krista mladima, kažem mladima, jer mi zapravo svojim susretima trudimo se, a po reakcijama publike i uspijevamo u tome, donosimo vjeru na jedan način koji mi zapravo mladim ljudima pokazujemo da vjera se ne mora sastojati samo od, da vjera nije samo za starije ljude, da vjera nije samo od danonoćnog moljenja, nego da vjera može biti zapravo zabavna, da se ona može prikazati na jedan zabavan način, da u njoj ne sudjeluju samo stari ljudi i dica, da u njoj mogu jednako tako sudjelovati i mladi ljudi, studenti, srednjoškolci, i svjedok sam mnogih susreta sa mladim ljudima koji mi upravo to kažu, da nisu, zapravo da su sa Hrvatskim Nadzemljem otkrili da vjera može biti nešto zanimljivo i da ne mogu vjerovati da je toliko mladih ljudi udruženo u jednu organizaciju koja na ovakav način na koji mi to radimo prenosi mladima Isusa Krista. Ja sam zadovoljan kako smo ovu sezonu radili, stvarno smo svi davali maksimum od sebe s obzirom da svi imamo i nekakve ispite i radimo, i to ipak i zahtjeva neko vrijeme koje trebamo posvetiti tome, ali ništa nije problem za Krista. Studiram teologiju i na satu katehetike profesorica je pitala zna li neki dobar način prenošenja vjere mladima, i jedan bogoslov je digao ruku i rekao pa evo, ja sam se odmah sjetio Hrvatskog Nadzemlja i to je za mene najbolji način prenošenja vjere mladima. Ja ono koja sam to slušala jedno 10 minuta kako su nas svi odjednom počeli hvaliti, pričali kako zapravo bi trebao nas biskup slati u druge biskupije, da zapravo u drugim biskupijama pomažemo mladima da podignu nešto slično. Zašto? Jer na način blizak mladima donosimo teme koje su uvijek aktualne, često i u današnjem društvu i dvosmislene i teško shvatljive, i mislim da je baš plodno to što na tako jedan blizak način govorimo o nekim stvarima koje možda mladi nikad ne bi doživjeli da nisu to čuli na jedan tako jednostavniji način od nas. Osim što mlade ljude žele privući u crkvu, nadzemljaši nastoje kroz molitvu izgrađivati i svoj odnos s Gospodinom. Molitvena sekcija Hrvatskog Nadzemlja, ja bi je nazvala da je to tiha sekcija, zato što se najmanje očituje vani, dakle na publiku, zato što publika dobije isključivo meditaciju na susretu. To je jedina sekcija koja možda najviše radi na izgradnji samih članova Hrvatskog Nadzemlja, to jest jedino radi, jedina sekcija koja se isključivo time bavi. Sve ostale sekcije nekako više su fokusirane na publiku. Dakle, molitveni život pojedinaca Nadzemlja nije jednak. Nekome više odgovara neki nagovor svećenika, našeg duhovnika, nekome više odgovara lekcija divina, tu nastojimo naći nekakav balans, jer nisu svačiji duhovni apetiti jednaki. Pa eto, zajedničkom molitvom nekako pokušavamo doći do rješenja kako bi se što više nekako približili Bogu, zato što da Boga nema, ne bi bilo ni nas ovih sada skoro 10 godina. Skečevi i filmići Hrvatskog Nadzemlja su poznati u cijeloj Hrvatskoj, jer na humorističan način pokušavaju obraditi zanimljive društvene teme. Scenarij osmišljava dramska sekcija. Rad dramske sekcije Hrvatskog Nadzemlja je zapravo, to je onaj reprezentativan proizvod Hrvatskog Nadzemlja. Znači, ono što zapravo je najraširenije i ono što zapravo ide, ulazi u svaku kuću diljem Hrvatske ko prati naš rad. Tako da ono po čemu nas najviše znaju i pamte, to su upravo ovoga, i ti skečevi i ti filmići, tako da ovoga, trudimo se tu ono uvijek pomicati neke granice, raditi nekakve što tehničke, što izvedbene iskorake, tako da bi to bilo što kvalitetnije i što bolje iz susreta u susret. Kriva je pretpostavka ovoga koja je vladala često nekako do sada u
Pa nije to stvar samo nekog, ajmo tako reći, ruralnog područja, nego i urbano i ruralnog, da su, ne znam, katolici ozbiljni, nešto u toj svojoj skrušenosti namušeni. Ne, jednostavno, to mora biti životno, otvoreno, poletno i ako se mi nećemo smijati, ko će se smijati? Kako bi svaki susret u organizacijskom smislu bio na najvećoj razini, potrebna je međusobna komunikacija i briga za sve ono što se događa na pozornici, ali i u cijeloj dvorani. Naša voditeljska sekcija sastoji se od 5 članova. Mi smo zapravo ukratko zaduženi za sve ono što se događa na pozornici. Znači, koordiniramo cijelim susretom, sastavljamo program, mi smo oni koji skupusimo sve ono što nama susret nudi, da to sve stane u jedan određeni vremenski okvir. Nekad u tome uspijemo, nekad nismo. Mi smo zaduženi za odnos s predavačem, za intervju s predavačem, za vođenje samog susreta, a u tome se trudimo smišljati nekakve skečeve, sudjelujemo sa dramskom u koordinaciji, u izvođenju nekakvih skečeva, zabavnih stvari, ozbiljnih stvari između ostaloga. U Hrvatskom nadzemlju postoji još jedna sekcija, to je tehnička sekcija. Ima 5 članova i bavi se svime što drugi ljudi, ja moram reći, baš i ne idu za ti, ne primjećuju, a to je i zvuk i rasvjeta i laptop, puštanje filmova, održavanje stolica. Voditelj sam poslužiteljske sekcije Hrvatskog nadzemlja. Imamo 10 članova u ovoj akademskoj godini i naša zaduženja su da konkretno tijekom susreta prikupljamo pitanja od publike i prosljeđujemo ih predavaču i brinemo o tome da nakon susreta naši gosti ne odu gladni ni žedni. Znači, brinemo o domjenku, a u pripremi samog susreta brinemo nekad, ovisno što treba, o pripremi pozornice, o nabavljanju nagrada za nagradne igre, osmišljavanju nagradnih igara. Unutar samog nadzemlja možda povlačimo nekakva druženja, brinemo o domjencima našim internim i slično. To je otprilike naš zadatak. Predstavnik Ureda za pastoral mladih Don Mihal Prović zahvalio je svima koji svojom podrškom prate rad mladih nadzemljaša. Uistinu jedno veliko hvala ovdje i sjemeništu koji nas evo 9 godina na neki način prima i nudi nam prostor da se ovo sve ovdje može održati. I uistinu kad pogledam, puno je ljudi kojima bi trebalo baš reći hvala što podržavaju ovaj projekt, od našeg nadbiskupa, od mnogih svećenika, od evo sjemeništa, pa rekao bih od mnogih župnika koji uistinu prate i redovito bodre nadzemljaše. Jedno veliko hvala moramo reći normalno i svim glazbenim sastavima koji su pjevali na susretima. Evo, u 9 godina tu je prošlo vjerojatno nekih 80-ak sastava koji su ne samo iz Splita, nego čak su dolazili iz cijele Hrvatske animirati ove susrete, tako da uistinu mogu reći da je nadzemlje sa ovakvim jednim projektom prepoznatljivo i u našoj biskupi, pa evo preko Laudato televizije mogu reći u cijeloj Hrvatskoj. Jedno veliko hvala još na kraju svima koje sam možda zaboravio, a uistinu su dostojni te riječi hvala. Hrvatskom nadzemlju želimo da i u sljedećoj sezoni svojim susretima doprinosi evangelizaciji mladih na radost cijele naše nadbiskupije. U srijedu 26. lipnja u 20:30 u ordinarijatu Splitsko-makarske nadbiskupije bit će susret s nadbiskupom Marinom Barišićem i dodjela nagrada za pobjednike i nagrađene igrače Katoličke malonogometne lige Ivan Pavao II, Katoličke malonogometne ministranske lige Blaženi Ivan Merc te Sudomja Kupa 2019. Svetkovina Presvetog srca Isusova u Splitsko-makarskoj nadbiskupiji u petak 28.6. posebno svećeno se slavi u Košutama, Krstaticama, Vinišću, Vrpolju, na Visokoj u Splitu te kod Isusovaca na Splitskom Manušu. Detalje o proslavama potražite na internet stranici naše nadbiskupije. Na svetkovinu Presvetog srca Isusova u petak 28.6. posebno svećeno bit će i u samostanu školskih sestara Franjevki koji će proslaviti 150. obljetnicu nastanka svoje družbe. Svećeno misno slavlje u 10:30 u njihovom samostanu na Lovretu preslavit će nadbiskup Marin Barišić. U organizaciji papinskih misijskih djela iz Splitsko-makarske nadbiskupije održat će se od 29. lipnja do 3. srpnja godišnji susret misionara Crkve u Hrvata, na kojem će se okupiti 50 sudionika, među kojima i hrvatski misionari pristigli iz 12 zemalja.
Tom će prigodom međusobno podijeliti iskustva, radosti i poteškoće u služenju potrebitima. Detaljan program je na internet stranici naše nadbiskupije. Idućeg utorka u 20 sati moći ćete pogledati jednosatnu emisiju o ovogodišnjem svećeničkom ređenju te upoznati 15-oricu novih svećenika. Emisiju ćete od 3. srpnja moći pogledati i na YouTube kanalu Naše nadbiskupije. Poštovani gledatelji, idućom emisijom završava još jedna sezona naših emisija. Pred nama je ljetna stanka, za vrijeme koje se nadamo da ćete se odmoriti, ali i duhovno narasti. Do rujna, lijep vam pozdrav!